Dobar dan svima, meni je inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu endorsim Audi A3 2.0 TDI 110 kW u kombinaciji sa DSG mjenjačem. Na vozilu možemo od opreme istaknuti Big Xenon te prednja LED dnevna svjetla, adaptivni tempomat, aluminijske felge, trenutno na zimskim gumama, nešto starijeg bota. Vrlo uredno stanje kao što se može primijetiti, te imamo stražnja LED svjetla i stražnje parking senzora. Vozilo je u vrlo urednom stanju, kako izvana, tako i iznutra. Naravno, pregledali smo mu lak sa mjeračem debljine laka, te nismo primijetili nikakve veće probleme, niti odstupanje veća. Imamo lakirano samo ta dva elementa na desnoj strani. Interijer u super stanju, vidljivi samo manji tragovi korištenja. Sjedala u polukožnoj kombinaciji, podesiva po visini, to je isto tako i grijana. Imamo naravno nasan za ruku središnji. A sa vozačove strane možemo istaknuti multifunkcionalni kožni volan, adaptivni tempomat, automatska svjetla, elektronsko podešavanje te grijanje retrovizora. Možemo odmah i upaliti vozilo. Nismo primijetili nikakve probleme prilikom rada motora. Imamo dvozonski automatski klima uređaj te komande za grijanje sjedala odmah i naravno audio multimediju sa kontrolerom kod mjenjača. Ovo je prekrasni A3 i dosta rijetko izvedbi Cabria vas čekao danas na nastavku. Očekujemo vas uskoro na probnom vozu. Hvala i lijepo pozdrav.